večer, drage gledatelje, i dobrodošli u još jedan Art klub. Pogledajte što smo ovog tjedna za vas popratili. Prošle subote u sportskom centru Patinađo održano je četvrto po redu natjecanje breakdance i hip-hop plesača i plesačica. Vesna Krajnović predstavila nam je nove edukacije za pripremu zdrave i posebne hrane. U Pučkom otvorenom učilištu u Poreču uživali smo u gospel glazbi. Na kraju poslušajte što su nam napisali članovi literarne radionice Udruge cerebralne paralize Istarske županije. U sklopu Sisplash platforme održan je Cube, četvrto natjecanje breakdance i hip-hop plesača i plesačica. U sklopu 10. Sisplash platforme održao se četvrti po redu Cube, Colosseum Urban Battles event, međunarodno natjecanje u breakdance-u i hip-hopu. To smo već bili najavili, nadam se da je veliki broj ljudi došao pogledati. Kako je to bilo u subotu? Pa evo, mogu reći da smo mi kao sa strane organizacije gledano jako zadovoljni. Organizacijski je sve odrađeno do samog savršenstva, stvarno to išlo glatko ko po loju, ono kad je krenulo odjedanput sve, poslije više nije se znalo gdje je rep, gdje je glava, ali sam event je održan odlično. Publika je isto bilo zadovoljavajuće mnogo, što je nas je iznenadilo, mada ljudi, oni koji su bili, bi možda rekli možda je malo publike, ali tribine u Patinađu su velike i kad se i malo popuni, mi smo jako zadovoljni, jer općenito ta hip-hop kultura, suburban kultura ne privlači inače veliki broj ljudi i mogu reći samo kompletan rezultat, jako, jako, jako zadovoljni. Znači, jedna lijepa odskočna daska upravo za ovu kulturu koju se rekao da možda nije toliko zastupljena i nije toliko praćena. Pa da, nije praćena iz jednostavnog razloga što sam već prijašnjih puta spominjao. Postoje određene predrasude u javnosti oko hip-hop kulture. Samo ovo natjecanje je jedan način na koji mi pokušavamo ljudima približiti istinu, da oni vide što je to u biti, da je to veoma jedan zdrav sport ples, ajmo ga tako nazvati, da je to u biti veoma prihvaćeno, da djecu uči puno toga dobroga. Prvo, od samog starta, respekt ili poštovanje, ono što danas mladima dosta i fali. Nije toliko nekada da smo od starijih učili malo više, sad je to u manjoj mjeri, ljudi su zaposleni, puni briga i problema, ne stignu jednostavno, nije ni za zamjeriti, ali ne stižu ljudi. Jedna ovakva kultura djeci pruža nešto sasvim drugačije. Uči ih kako poštivati starije, to je od samog starta. Čim prvi treninzi krenu, odmah se djeci prenosi taj duh hip-hop kulture. Uči se surađivati sa drugom djecom, sa drugim ljudima, sa odraslima. Uči se na koji se način komunicira sa drugim ljudima, ne samo kroz ples, nego i u životu. Tako da hip-hop kultura kao kultura pruža jako puno dobrih stvari djeci. Prošlu subotu su tijekom cijelog dana svi zainteresirani mogli naučiti nešto o hip-hop kulturi. Organizatori su nam omogućili dvije radionice i par sati takmičenjima, u kojima smo dobili sljedeće pobjednike. Mogu se pohvaliti da su naši dosta bili uspješni ove godine, mada će neko reći, vi ste organizatori, pa je kontest namješten. Ne, mogu se pohvaliti da upravo radi toga na kontestu zovemo vanjske suce. Nikad nam nisu domaći suci, osim ako baš u zadnji trenutak ne zafali sudac, onda uzmemo, evo, pitamo dečke iz Vodnjana, koji su isto jako kvalitetni breakeri, ITM crew, pa nam uvijek drage volje ulete i pomognu. Jedan sudac je bio iz Zagreba, to je, reći ću, B-boy Simfi, mada je, evo, koji ja kokao godinama, pa ima tu, vodi svoj klub, ima iskustvo jako veliko, čovjek koji je bio u osnutku hip-hop kulture u Hrvatskoj, bivšoj Jugoslaviji, 85. 6. godine, znači čovjek sa enormno mnogo znanja koji zna stvarno suditi. Drugi sudac je bio Antonio Raner iz Italije, koji je stvarno, evo, ne možemo reći da ima neka poznanstva, pa da je preko veze sudio. I treća je bila Sara iz Splita, također jedna iskusna cura, djevojka koja jako puno zna i o kulturi i o plesu. To su, evo, toliko o sucima, tako da stvarno sudački kadar je bio izvrstan. Opravdao sam se, ja se nadam. I onda sad nagrade, evo. Do 10 godina prvu nagradu je ponio B-boy Skeđa iz Italije.
to je dijete od 10 godina. Skeđa, da, interesantno. Moram napomenuti, breakeri si sami biraju ime. Zapravo, kako bi to trebalo izgledati? Najgluplji nadimak kojim vas nazivaju u društvu, obično to vam postaje bibo ime. U mali broj slučajeva breaker si sam bira svoje umjetničko ime i pretpostavljamo da je ovdje bilo to. U pitanju, on je odnio prvu nagradu do 10 godina, a drugu nagradu je odnio jedan naš mali miš, mali Pierre, koji nam se upisao tek prošle godine. Od 10 do 14 godina prvo mjesto je također odnio Skeđa. Breakeri su imali priliku prijaviti se u svoju kategoriju ili kategoriju iznad svoje godine. Naravno, ako neko će imati 14, ne smije se prijavljivati u niže kategorije, ali u više da. Tako da je od 10 do 14 je odnio također B-boy Skeđa prvo mjesto, drugo mjesto naš mali Adrian i treće mjesto Noel. Znači B-boy Adri i B-boy Nox iz Aboriginal Crewa. Vidim mene ponosnog trenera, tako da ne mogu biti sretniji. Ne? Prelazimo na kategoriju od 14 do 16 godina, prvo mjesto ACO, drugo mjesto Lambo i treće mjesto također B-boy Nox, sve Aboriginal Crew, bez protekcije. I 16+, to je sad situacija malo drugačija. Prvo mjesto je osvojio Autistik, dečko iz Zagreba, jedan vrstan breaker, ima 20 godina, 21 godinu, dečko sa jako puno iskustva, dečko sa stvarno posebnim osebujnim pokretima i nije ni čudo da je osvojio prvo mjesto, iako je rezultat bio jako tjesan i tu su se suci malo nečkali ko će prvi, ko će drugi, jer je drugo mjesto osvojio Jozo Kukavica, to je imenom i prezimenom dečko, mislim, nisam siguran da li je iz Karlovca ili otkud. Isto također dugogodišnji breaker, jako puno iskustva, posebni pokreti, znači njih dvojicu staviti u jedan battle, to su obično ono što mi nazivamo u breakdance-u finale prije finala. Čak i ako se nađu u kvalifikacijama, to su enormno dobri betlovi, kvalitetni pokreti, plesni i onda svi uživamo. Ne? I treće mjesto je osvojio opet B-boy Skeđa. Nevjerovatno, mali se prijavio u tri kategorije i pobrao sve nagrade. U hip-hopu, sad je situacija ovako, znači prvo mjesto nam je osvojila Mia iz Splita, bile su dvije cure, drugo mjesto je osvojio Luke iz Italije i treće mjesto je Laura također iz Splita. Znači naši se tu nisu uspjeli probiti daleko jer su ovi bili malo kvalitetniji. Krovima ćemo spomenuti drugo mjesto, to jest prvo mjesto, naravno ja ću se ponosno pohvaliti sa svojim klincima koje sam rekao prije i pohvalio ih, Aboriginal Kids Crew, nisu ni očekivali, dali su stvarno sve od sebe, ja im opet zahvaljujem što su imali toliko energije jer nakon cijelog dana i montaže i pomoći tamo oni su stali 20 minuta u betlu odplesali protiv druga dva crewa i osvojili su prvo mjesto. Evo, osvojili su prvo mjesto i prvu nagradu od 100 eura, tako da su bili sretni, ne znam, ko da je djed Božićnjak stigao tamo na betlu. Pogledajmo kako izgleda battle ili takmičenje između dva kruha. Vesna Krajinović pokrenula je obrt Zdravo i posebno, praktične edukacije u pripremi zdrave i posebne hrane. Doznali smo što ju je potaknulo da krene s ovim edukacijama. Jedan razgovor sa jednom
vrlo stručnom osobom koja je povezana sa djecom kroz svoju profesiju, mi je ovako upalio jednu novu lampicu u glavi, jer je ta gospođa sugerirala da razmislim o sebi kao edukatoru, a ne kao nekom ko će stojati... Kao kreatoru. Pa da, ne kao nekome ko će u stvari stojati za šporetom 8 do 10 sati dnevno i proizvoditi to što je iskreirao, jer na taj način će mnogo manje ljudi doći u mogućnost da to konzumira, jer ja imam samo dvije ruke. Nego bi bilo pametno educirati ljude kako da prave to što sam ja naučila praviti i to što sam ja osmislila, kreirala, i da tako širenjem tog svog znanja u stvari pomognem da što više ljudi dođe do toga, jel, da nauči, znači da što više ljudi to nauči pripremati, da samim tim što više korisnika ili njihovih članova obitelji može to konzumirati. I tako da sam ja počela kuhati jedan drugi ručak, jedno drugo jelo, a to jelo je u stvari evo sada skuhano i servirano, a to je obrt za praktičnu edukaciju pripremi zdravije posebne hrane. Dakle, ja sam se usmjerila ka tome da budem edukator i svoje znanje ću nuditi objektima javne prehrane, da njihov postojeći kuhinski kadar educiram kako da pripremaju jela koja su zdrava, a prilagođena onima s posebnim potrebama u prehrani, jer znamo da je takvih danas sve više. I uz to planiram isto tako radionice za individualce, dakle za svakog ko ima posebnu potrebu u prehrani, za svakog ko želi na neki drugačiji način da se hrani i za svakog ko želi zdravo da se hrani, da nauči pripremati, hajmo nazvat to jednim inteligentnim načinom kuhanja, to je da jedno jelo zadovolji potrebe svih i onih s posebnim potrebama i da bude ujedno zdravo za svakoga. Da bude ukusno. Da bude i ukusno i da bude ekonomski isplativo, i o tome danas isto treba razmišljati, jer zdrava prehrana ne mora nužno biti i skupa, pa evo i to mi je želja isto ljudima da dam na znanje, da nema izgovora, e to je skupo, ja to sebi ne mogu priuštiti, to si može svako priuštiti ako zna pravilno izabrati namirnice, ako ih zna pravilno obraditi i pravilno skuhati, on će dobiti apsolutno sve potrebne makro i mikronutrijente. Da li možemo zapravo reći da će to biti radionice na različitim levelima, znači od mama do profesora do kuhara po školama ili drugim objektima? Da, apsolutno. Znači to... U biti, ispričavam se, i tata. I tata, naravno. Mada ja to, do sad nisam imala, čak ni svog muža nisam uspjela puno toga naučiti, jer je to nekako, ali u svakom slučaju da, ima jako puno, naprimjer, posebno među sportašima ima ovih muškaraca koji su sve svjesniji i svjesniji toga da što zdrava prehrana u stvari doprinosi u odnosu na onu koja je nezdrava, jel, za psihofizičko stanje organizma. Da, apsolutno. Znači, ja sam u sve ovo ušla kao mama djeci alergičara. Mada sam ja i diplomirala nekad davno na Hotelijerskom fakultetu u Opatiji, kolegi gastronomiju, zdravu prehranu u zdravstveno-rekreacionom turizmu. Ja jesam uvijek u toj nekoj zdravoj prehrani, jako puno sam to izučavala i učila. I moje prvo zaposlenje je bilo u Dugoj Uvali, gdje smo tada davno sa doktoricom Dome Bareta, koja je neki začetnik te zdrave prehrane u to doba bila, to je kraj 90-ih godina, smo pokušali uvesti tu zdravu prehranu u tom našem zdravstveno-rekreativnom turizmu koji je tad bio u tom hotelu Croatia u Dugoj Uvali. Međutim, sve ovo drugo dalje sam naučila kao majka djece s posebnim potrebama u prehrani. Prekvalificirala sam se za slastičara, slastice su u stvari najosjetljivije kada su u pitanju posebne potrebe u prehrani. I specijalizirala sam nakon toga, jel, slastičarstvo, to posebno i zdravo. Iz te želje da ja prije svega naučim, a sad sa tim znanjem da naučim
postojeći kuhinski kadar u objektima javne prehrane. Dakle, to će biti potpuno različite radionice od ovih koje sam sad malo prije spominjala, to je za mame, tate, jel? Dakle, tu je vrlo bitno da u današnje doba sve većeg porasta broja djece koja imaju i alergije, nažalost i dijabetes. Javlja se dijabetes tipa 2 kod djece, što je posljedica neuravnotežene prehrane, nezdrave i prekomjerne prehrane. Tako da je vrlo bitno da objekti javne prehrane u kojima se kuha za djecu imaju obroke koji su prilagođeni svima s posebnim potrebama u prehrani, a da su ujedno i zdravi za ostalu djecu. Dakle, to je jedan potpuno drugačiji način vrste, u biti to nisu radionice, to je edukacija, to je praktična edukacija koja bi se sastojala definitivno od prvo predavanja s prezentacijom u PowerPointu, gdje ja tim postojećim kuharima i slastičarima bi objasnila koje su to sve namirnice, koje su alergeni, koje su namirnice koje se mogu koristiti i za one koji su alergičari, i za one koji su dijabetičari, i za one koji su oboljeli od kronove bolesti. I onda, dakle, način na koji se te namirnice moraju pripremati, jer postoje, znači, kad je recimo u pitanju prosoj helda, određeno namakanje prije same pripreme namirnica, što je potrebno da bi se izvuklo ono što je dobro u njima, suzbilo ono što nije. Tako da je tu postoji cijeli jedan proces, jel, rada, način, znači izbor namirnica, koje su to namirnice, način obrade tih namirnica i vrlo bitno kontaminacija, posebno kad je u pitanju bezglutenska prehrana, znači da budu svjesni da ona jedna mrvica može prouzrokovati probleme. I onda naravno uz moje autorske recepte ja bi ulazila s njima u njihove kuhinje i pripremala s njima prema, znači, vrsti, odnosno klijentima za koje oni kuhaju, odnosno korisnicima njihovog objekta javne prehrane. Dok bi za individualce to bilo nešto kućnom, jel, nivou, na kućnoj razini, gdje bi isto ih tako upoznala u ovisnosti o vrsti radionice, što bi se tada pripremalo, o tim namirnicama koje se koriste u toj radionici, za vrijeme te radionice, njihovom makro i mikronutritivnom sastavu, tako da oni vide da recimo čak i jedna slastica, jedna ta moja free slastica recimo od prose ili helde ili rogača je u biti zamjena za obrok. Jer iz takve jedne slastice koja je naravno zaslađena uglavnom sa datuljama dobivamo ono što možda iz nekoliko prosječnih obroka ne dobijemo. Sve informacije o radionicama možete pronaći na Facebook i web stranici Zdravo i posebno. Pučko otvoreno učilište Poreč priredilo nam je tradicionalni božićni koncert uz gospel glazbu. Evo, ove godine smo doveli Joyful Gospel Singers iz New Orleansa, znači baš onaj pravi američki gospel. Znači to je tradicija koja traje već nekih 10 godina da za božićni koncert organiziramo gospel koncert. To je jedna prepoznatljivost našeg božićnog koncerta i smatramo da ljudi su to prepoznali. Pa evo, iz jednostavnog razloga da više ne pitaju koja je grupa, nego samo da je gospel. Tako da mislimo da smo pogodili. Osim gospela, cijeli 12. mjesec bio je jako aktivan kod vas. Što se sve tu zbivalo? Pa u stvari nije samo 12. nego i 11. Znači mi smo dosta rano počeli sa programima, pa bilo je svašta. Znači u smislu imali smo dvije kazališne predstave za odrasle, Kako život i Zaboravi Hollywood. Imali smo dječje predstave, Crven kapica. Imali smo posebne programe za djecu u kinu. Tu je bila i proslava Svetog Maura. A isto tako jedna novina bila je baš pred 7 dana, doveli smo plesnu kazališnu predstavu Ti u produkciji Masa Production i mogu vam reći da sve, znači pogotovo ova plesna, ali sve naše kazališne predstave su jako lijepo popraćene, šta nas veseli, jer vidimo da imamo jednu kazališnu publiku koja već zna šta tražiti, kada tražiti i da je spremna
izdvojiti vrijeme i doći to i pogledati. Kako je protekla ova godina 2016. za Pučko otvoreno učilište? Pa iskreno, evo, bila je duga, bila je jako duga, zanimljiva, zahtjevna, ali mislim da smo na kraju, evo sad na kraju godine mogu reći kao ravnatelj Pučkog otvorenog učilišta da smo, mislim, uspješno odradili 2016. godinu, počevši od Zlatnog zuba do koncertne sezone po ljeti i sada kazališne sezone. Bilo je puno programa, neki programi su bili bolji, neki manje dobri, znači na tome ćemo proraditi. Imamo i nove programe, znači kao što sam već u par navrata rekao, imamo program Tornaj se doma, radimo na novim programima, ali evo, da, zaključno je da 2016. godina bila uspješna i vrlo zahtjevna. A sada vas puštamo da uživate u pravom američkom gospelu. Kraj ovog božićnog art kluba posvetili smo blagdanskim porukama članova udruge Cerebralne paralize Istarske županije. Uživajte u onome što su napisali Slavica Ivković, Ivan Stefanović, Hena Adrović, Mario Nikolić, Draško Bartolić i Darijan Đaka. Blagdanska poruka od Slavice Ivković. Poruka blagdana je da sva lica budu nasmijana i osvjetljena ljubavlju i da znaju ljudska srca da nisu sama i da dječji životi nisu tama. Da postoje ljudi koji im poklanjaju, koji ih se sjete, a da njihovo radosno kucanje srca za uzvrat bude najljepši poklon. Da shvate
da su njihova srca vrijedna kao i riječ jedna koju mogu poručiti. Ljudi, neka vaše uši mogu čuti i osjetiti da se i drugačija djeca i ljudi imaju potrebu nasmijati. I posvetite im pažnju. Poruka Blagdana od Ivana Stefanovića. Blagdani nam služe da nam pokažu koliko su dobri međuljudski odnosi značajni. Svatko zaslužuje lijepu riječ i poštovanje. Svatko biće na ovom svijetu je posebno i zaslužuje živjeti u sreći i blagostanju. To je poruka Blagdana. Blagdanska poruka od Hene Adrović. Volim prosinac i njegov ugođaj. Tijekom blagdana uživam kada smo svi na okupu i kad uživamo u toplini doma. Volim kititi bor s obitelji, peći kolače s majkom. I volim darivanje, otvaranje poklona, to me tako čini sretnom. Najsretnija sam kada se družim sa osobama koje volim, kada se družim sa tetom, kada činim dobra djela i kada pomažem ljudima. Jer bit blagdana je da širimo ljubav i da pomažemo jedni drugima, da barem za blagdane nabacimo iskren osmijeh na lice. Poruka blagdana od Marija Nikolića. Poruka blagdana je zbližavanje obitelji. Iako pokloni ne bi trebali biti prioritet, ja ih svejedno željno iščekujem. Uče nas da materijalno nije bitno, ali ja sam svejedno presretan kad dobijem poklon. Lijepo je dobiti poklon, ali moramo se sjetiti da je obitelj važnija od poklona. Tako da je obitelj i druženje u vrijeme blagdana na prvom mjestu. Smisao Božića od Draška Bartolića. U ovom predprazničnom razdoblju gledamo kako se kite trgovi, ulice i izlozi. Konzumerički duh preplavljuje ljude. Neki se pak vesele darivanju svojih dragih i druženju s njima. Iako je to lijepo, ni to nije pravi smisao Božića. Isus Krist, Sin Boži, došao je na ovaj svijet kako bi živio isposničkim i predao sebe kao otkupninu za one koje se pouzdaju u njega, kao u svog osobnog spasitelja i gospodina. To je pravi smisao Božića. Svima od srca čestitam Božić i želim da Božje svjetlo zasije u vašim srcima. Poruka blagdana od Darijana Đake. Blagdani su dani kada bi svi trebali biti sretni i živjeti u blagostanju. Kada bi trebali biti veseli i okruženi najmilijima. Kada se daruje, jede fina hrana i kolači. Kada bi ljudi, a posebno djeca, trebala biti nasmiješena i u miru. Sve je to duh blagdana. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja i ovog AR kluba. Hvala vam što ste ovih pola sata odlučili provesti u našem društvu. Mi se vidimo iduće godine. U ime cijele ekipe AR kluba želim vam čestit Božić i uspješnu, sretnu i art novu godinu. Thank you.